Pa evo ga, općina Gornja Stubica je u protekle 4 godine uspjela izgraditi jedan dio komunalne infrastrukture, prije svega odnosi se na asfaltiranje nerazvrstanih cesta i na izgradnju kanalizacije, bolje rečeno fekalnu odvodnju. U tom periodu jasno da smo i prišli izgradnje nogostupa koji su nam neophodni zbog sigurnosti prije svega djece, a onda svih ostalih. Moramo priznati zapravo kako smo jedinica lokalne samouprave s vrlo malim prihodima po glavi stanovnika, a istino govoreći u bivšoj općini Donja Stubica bili smo komunalno najnerazvijeniji prostor, jasno da smo trebali uložiti mnogo truda da koliko toliko izgradimo tu komunalnu infrastrukturu da bude to zadovoljavajuće za naše mještane koji žive na ovim prostorima. Ono čega najviše očekujemo i to je zapravo razvoj gospodarstva u tom dijelu, jasno da prije svega je Dona bila nosioc tog razvoja, ali nažalost prilike su donijele da je zapravo ta proizvodnja sad, da ne velimo nekim skromnim količinama, i da daleko, da će trebati proći puno vremena da dođe na proizvodnja i broj zaposlenih jasno na vremena 90. godina. Ono što je za svakom slučaju pohvaliti je za naši domaći poduzetnici koji svojim novim programima, prije svega što se tiče proizvodnje, ulažu u objekte, zapošljavaju nove ljude, a tu moramo prije svega sad istaknuti firmu Monaris koja ovdje ima jedan dio proizvodnje, veći dio proizvodnje u Gornjoj Stubici, pa onda evo ga, nedavno je počelo izgradnje prvog objekta u našoj, da ne velim, gospodarskoj zoni koja se nastavlja zapravo na prostor Done, i ja nadamo se da će biti još takvih slučajeva. Evo imamo naših, da ne velim, obrtnika koji se isto u ovim teškim uvjetima snalaze, šire proizvodnju, zapošljavaju ljude i na neki način između te, da ne velim, tog proizvodnog dijela, a jasno u smislu razvoj općina izlazi susjed koliko maksimalno može. Jasno da i ovaj turistički dio zapravo, da ne velimo, povijesni dio Gornje Stubice od seljačke bune i njezina počeće Matije Gupce do ove povijesne Gupčeve lipe, pa muzeja seljačkih buna i spomen lokaliteta seljačkoj buni, zapravo je prostor gdje tražimo na neki način i razvoj turizma, pogotovo između termalnih voda u Donjoj Stubici, Stubici Toplicama i nacionalnog svjetišta Marija Bistrica. Jasno, to je naša poveznica da na tom prostoru na neki način zajednički probamo dogovarati i realizirati projekte kojima na neki način svima otvaraju bolje perspektive, veći broj zaposlenih i jasno čim bolje uređen i izgrađen prostor. Evo, nadam se da tom tragu, evo i ovo današnje naše ovdje druženje pod lipom će dati još neke nove ideje i neke nove projekte koji ćemo zajednički probati dogovoriti i realizirati. Opširnije o toj temi možete pročitati u idućem izdanju Zagorskog lista.